Ima li tvoje dijete problem da se sve pomiješa kad uči više predmeta ili kad uči neki jako opširan predmet? Pa evo kako to riješiti. A ako me ne znaš, ja sam Dino Benedetti i u zadnje 4 godine pomogao sam skoro 4000 mladih da uče brže i bolje uz pomoć znanstveno dokazanih metoda koje nas, nažalost, ne uče u školama. Savjet super učenja za tebe je: ispiši pitanja i bilježi odgovore. Gle, svaki problem u našoj glavi čini se većim nego što stvarno je. Tako je i kad djeca kažu da im se pomiješa cijelo gradivo jer uče više predmeta u isto vrijeme. Ono što se zapravo dogodi je da problem stvara samo nekoliko pitanja, možda 3, možda 7, ali ne cijelo gradivo. I rješenje je zato ispisati sva bitna pitanja iz lekcije i onda bilježiti koliko smo točni u odgovaranju. To pomaže iz 2 razloga. Prvo, pa dijete će vidjeti da nije cijela lekcija problem i da ima samo nekoliko pitanja koje treba malo bolje naučiti. A drugo, lakše će se organizirati jer točno zna koja pitanja treba više učiti i na što treba posvetiti puno više pažnje, umjesto da ponavlja čitavu lekciju opet i opet, i to nema smisla. Ovo nije jedini problem, kod učenja koji nam se čini većim nego što zapravo je, i zato je lakše kad dijete ima nekog u svom kutu ko može pomoći. Zato ako nisi, zaprati, jer ti ovakve savjete planiram snimati sve češće i češće.